ako može dodatno još, evo upravo objavljen podatak o rastu zaposlenosti u odnosu na lipan za 1,6%, ali broj nezaposlenih također raste u srpnju u odnosu na lipanj, porastao je za 5,1%, kad je već o ženama 7,3%. Što biste rekli kakav je evo uočite jesenske, početka te jesenske sezone političke i predizborne godine životni standard građana? Pa ja mislim da je svakom od vas i svakom hrvatskom građaninu dovoljno otići u trgovinu i vidjeti kakve su cijene. Dakle, cijene su neizdržive. Većina hrvatskih građana sa ovakvim cijenama ne može sebi priuštiti normalan život. Ja mislim da je to svima jasno i ovo hvaljenje vlade sa, ne znam, ovakvim brojkama, pa koliko je naših ljudi otišlo. Naravno, da jednostavno oni se cijelo vrijeme hvali time kako pada nezaposlenost, dakle, ali naravno, puno je ljudi otišlo. Treba uzeti te brojke u obzir i definitivno situacija u zemlji nije dobra i dosta se raspravlja o tome kada će biti izbori. Ja mislim da bi vladajućima bilo najpametnije izbore sazvati što prije ako misle imati ikakvu šansu na izborima, jer ja osjećam među ljudima, osjećam ogromno nezadovoljstvo koje buja iz dana u dan zbog inflacije, zbog rasta cijena, onda još kad se na to nadovežu ove afere, kada ljudi vide što radi vlada, što rade tajkuni povezani s vladom, pa ostalom što rade saborski zastupnici HDZ-a koji kao učitelji žive u određenom stanu pa se onda žele tog stana dokopati, to nije nekakva afera koja je vrijedna milijune ili milijarde kao ove afere o kojima smo govorili, ali možda ljude i više dira i možda im je bliža od ovoga o čemu sam ja govorio. Tako da će se to sve odraziti na vladajuće. Ja sam uvjeren da će oni izgubiti iduće izbore bez obzira što govorile ankete u koje osobno ne vjerujem, koje mislim da se također financiraju i putem javnih tvrtki i putem određenih stranaka. Izbori su jedina prava anketa i sve ove afere će se sigurno odraziti na rejting, a onda i na rezultat vladajuće stranke.